Studentski domovi Univerziteta u Istočnom Sarajevu spremni su za prijem studenata. U Palama, Istočnom Sarajevu i Foči očekuju da će svi smještajni kapaciteti od 1300 ležaja biti popunjeni do početka nove akademske godine. U dva novo izgrađena studentska doma u Palama sa 550 ležaja užurbano se pripremaju za dolazak starih studenata, dok će polovinom ovog mjeseca biti raspisan konkurs za prijem novih. Još se ne zna da li će prošlogodišnja cijena od 125 maraka mjesečno ostati za ovu godinu, jer će na to uticati mnogi faktori. Uprava radi na novim projektima kako bi upotpunila ponudu studentima. Ima dosta posla, prije svega ono što smo mi ranije isticali, u smislu ispunjenja uslova iz studentskog standarda, znači da bi kompletirali ponudu u studentskom domu u Palama. Mi moramo izgraditi još jedan treći objekat uz ove objekte gdje bi imali TV sale, čitaonice, biblioteku, kancelarijski prostor, magazinski prostor. U studentskom centru u Lukavici očekuju da će kapaciteti od 430 ležaja biti popunjeni kao i svake godine. Radilo se na renoviranju kuhinja kao i ostalih prostorija. Cijena u ovom domu podijeljena je na tri grupe. I dalje ostajemo na tri kategorije. Djeca poginuli boraca plaća 40 maraka, u tu cijenu ulazi i hrana i smještaj. Izbjeglice i raseljena lica plaća 70, a svi ostali 120 maraka. Cijena studentskog smještaja u Foči na prošlogodišnjem nivou iznosila je 144 marke, a kapacitet ovih novoizgrađenih domova je 346 ležaja. Također će polovinom ovog mjeseca biti raspisan konkurs za prijem novih studenata u ove domove.